Evo, danas su nam u goste došli naši prijatelji iz Đakova s kojima obilježamo 30 godina druženja, naše dva kluba teniska, znači i dva grada Đakovo i Ogulin. 30 godina nije mali period i kroz tih 30 godina svake godine, znači počeli smo tamo još davne 87. godine kada smo otišli mi u Đakovo i do sada smo to održavali svake godine, čak niti vrijeme rata nije nas moglo omesti, nego su se ta druženja održavali. Tako da smo znali i zajednički organizirati kampove na Hvaru, u Lošinju i to druženje je bilo evo do sada. Evo, danas smo sretni da su oni došli su u velikom broju, došli su sa 25 mladih tenisača i 20 odraslih, tako da ćemo održati i mečeve sa djecom, a tako i rekreativaca. Na večer ćemo sve to na neki način zaključiti sa podjelom poklona i rezultata koji smo postigli. Evo, toliko.